na prvu me paralizira, ali, ali kad otpusti, onda, onda zbilja krene. Mislim, neke od najvećih svojih životnih uspjeha sam napravio dok sam bio u najvećem strahu ikad. Mislim da, da samo ideš est... kroz njega, ili? Samo ideš kroz njega jer, jer nisam tip koji, koji, se povuče, nego sam onako, ok, tu je neki mrak predamnom, ja se bacam. Mislim, išao sam i u ono, na The Voice u okay, UK, sam i u Rusiju, išao sam u Bjelorusiju. U svim tim stvarima me je bilo jako strah. Ali se u većini ipak pokazalo da je strah bio neopravdan. Jer ako ćeš biti stalno u svojoj nekoj zoni komfora i reći ono kao, ma, zadovoljan sam tu, ne znam koliko možeš napredovat. Mene, mene zbilja interesira napredak i istraživanje konstantno mm -hmm. nešto novog i da li mogu biti bolji nego što sam bio jučer. E, a sad si rekao da kritiku možeš čuti i trebaš imati ljude koji će ti dati kritiku. E, ali treba doći do trenutka da možeš čuti kritiku. Joj, pa to... Ha? Um, tu je puno kopanja i rada. Je, pogotovo zbog toga što smo mi glazbenici, pogotovo pjevači, jako sujetni mm -hmm. što se tiče tog pjevanja. Znači, pjevanje je meni bilo nešto di sam se ja odvajao potpuno od cijelog svijeta kad sam bio dijete mm -hmm. I, i, i nastavljao znači to nositi u sebi to je zbilja nešto što je meni ajmo tako reći sveto i sad odvojice od toga na način da možeš čuti kritiku o tome koja te neće povrijediti a nešto ti je toliko osobno mm -hmm. treba vrijeme meni je trebalo dobrih deset godina da ja, da ja to uspijem savladati jer svaki put kad bi čuo neku kritiku bi me to prvo naš, dobro nagazilo. Sad već znam i probrat što je dobronamjena kritika, da, što da. je zlonamjerna i u vremenu nađeš sebe u svemu tome. Apsoluti. I shvatiš ko si i što imaš za dati, što želiš dati. A misliš li da su se razna priznanja koja su ti se događala, događala upravo zato što si uspio to otpustiti i nisi više grčevito držao i živio za potvrdu ili je jednostavno to sklop nekih drugih okolnosti? Jer zadnjih par godina tebe kad se prati, Stvarno su divne. Nagrade, naš, i najizvođeni muški izvođač, najbolji vokal, zagrebački festivali, pobjede, dora. Mislim, svakako ćemo i na Eurosong uh, malo svratiti, ali... <laughs> <Smožemo>. <laughs> uh, daj mi reci. Ovako, uh, nagrade kad sam ih najviše u životu želio, mm -hmm. mi nekako nisu dolazile. Jel da, ali dobro si to primijetila čitavih prošlih par godina je, je se dogodila upravo dolaskom snježane ta velika promjena gdje mm -hmm. ja imam partnera u ovom svemu koji skupa sa mnom kreće u nekom smjeru i mi skupa radimo na tome I to? I, tako je i tu je još čitav niz ljudi koji rade u njezinoj agenciji koji, koji s nama to sve skupa slažu i kad se krene ozbiljno raditi naravno da, da ne možeš to napraviti na bilo koji način ali mislim da je ono, dobar pjevač, dobra pjesma, dobar management. Kad se neke stvari jednostavno poslože, na kraju krajeva, kad imaš nekog ko te čuje i ko ti pomaže naći sebe u svemu tome, da li sam ja ta pjesma ili nisam. Znaš, vrlo često uh, pjevači razmišljaju, naš, idem izbaciti samo da nešto izbacim. Ne, idem to snimiti zato što imam potrebu to snimiti mm -hmm. i zato što je dobro. I kad smo počeli tako raditi, su nagrade počele dolaziti nekako same od sebe. Ja sam na njima beskrajno zahvalan, ali je prvo uslijedio pljesak publike. Prvo su počeli ono, koncerti biti sve češći i češći. I onda nakon toga nekako prirodnim putem dođu i nekakve nagrade koje te naravno iznimno vesele.